Bog svima, ja sam Luka Branšteter i ovo su moje bijelo-plave minute. Branšteter, godište 2002. zamjenik kapetana u momčadi Osijeka 2, u redovima naše drugoligaške momčadi koja igra dobro, uspješno i rezultatski. A ti si nekako skrenuo pozornost na sebe, prije svega svojim golovima, ali rekao bih i odličnim nastupima. Tako je bilo u sve tri do sad odigrane utakmice. Koliko si zadovoljan? Pa prije svega, prije nego što je krenula sezona, nisam stvarno stavljao neke visoke ciljeve ispred sebe, jer mi je ova prva sezona u drugoj ligi kako sam starter. Tako da nisam znao što me očekuje u drugoj ligi. Liga je jako zahtjevna, liga je teška. Želim svaki dan biti sve bolji, davati sve od sebe i ne znam dokle će me to dovesti. Vrlo je bitno, dakle, raditi na sebi, svjestan si toga. Svaka utakmica, ali i svaki trening, koliko si ozbiljan na njemu i koliko si odgovoran, takav ćeš biti uglavnom, je tako, i na samoj utakmici. Da, naš trener inzistira da svaki trening dajemo sve od sebe, da svaki dan budemo sve bolji. I to, ja mislim da to je jedini pravi put da profesionalnom nogom, to ajmo reći. Ajmo malo analizirati i sam učinak kojega imaš. Prvo kolo, zaista si bio sjajan igrač kola. 3 gola u gostima kod Sesveta, potom utakmica protiv Dinama gdje si opet bio strijelac i sad ova zadnja utakmica u Dugopolju gdje si se izborio za kazneni udarac. O svakoj utakmici ponešto. Pa prva utakmica, znali smo da nas čeka jako težak protivnik jer ipak Sesvete su tu u vrhu druge lige. Nisam iskreno znao što me očekuje. Bila je jako zahtjevna utakmica i fizički i psihički, ali eto, na kraju, već na samom otvaranju, čini mi se, u prvih 5 minuta sam zabio taj gol i mislim da nam je to dalo dodatni impuls da pokažemo da možemo, da se možemo nositi sa seniorima i da nije uopće velika tu razlika. Na kraju smo stisnili do kraja, dobro smo se branili, onda smo kasnije smo opet zabili gol. Bili smo bolji, držali smo loptu. Prva utakmica na gradskom vrtu nije bilo lako, iskreno. Znali smo da nas čeka dobar protivnik, druga ekipa Dinama. Po godinama smo tu negdje, po kvaliteti isto. Ali znao sam prije utakmice da možemo, da imamo tu kvalitetu, da im pariramo. Oni su držali posjed, mi smo imali, čini mi se, bolje prilike. Na kraju ja sam tu jednu priliku iskoristio. Zabio gol za 1-0, na kraju su oni u 90. minuti izjednačili. I sad posljednja utakmica u Dugopolju, put od 10 sati, nije bilo jednostavno. Čeko nas je težak protivnik, znali smo što nas čeka. Taj njihov temperament, teško se boriti protiv tog svega, ali mi smo na kraju pokazali slavonski inat. Izdržali smo, odigrali smo na nulu, imali smo prilike čak za pobjedu. Imali smo i taj penal koji Kuprešak nažalost nije realizirao. Ali mi smo zadovoljni, dali smo sve od sebe i zadovoljni smo u kojem smjeru je. Zadovoljstvo pratiti kroz različite kategorije, već tamo od kadeta. S kojom kategorijom smo i ostvarili onaj lijep uspjeh, osvojili Kup Hrvatske. To je kategorija gdje je Luka zabio pobjednički penal i to na specifičan način. Pa sažeo bi biti kakav je Luka, njegov karakter, kroz samo par rečenica. Znači, mnogi ne znaju da on prije utakmice finala 10 dana nije trenirao zbog ozljede. Napravio jedan trening pred tu utakmicu, odigrao je 90 minuta, digao je ruku, javio se da će pucat odlučujući penal, izveo ga je na način na koji ga je izveo. Znači, Panenkom je zabio gol s kojom smo osvojili pehar, tako da to je onako, to najviše pokazuje u biti ko je Luka Branšteter. Oh!
osvjetljeni osvajač kupa, čestitke nogometašima Osijeka, rezultatom 4-3. Iako Luka nije klasični gol geter, on je igrač prostora, igrač koji jako puno radi na terenu. Njegov doprinos za ekipu je nemjerljiv. Znači, često veže stopere za sebe, oslobađa prostor za suigrače, radi fazu obrane, znači apsolutno tip igrača kojeg ima svuda na terenu. Tako da sigurno da on to i kroz godine će vjerojatno dobiti iskustvo da će se štedjeti, ali trenutno je on pošten na način da će raditi fazu obrane i dati svoj doprinos ekipi, tako da sigurno da bi njegov golgeterski učinak bio još i veći. Tako da njega ne gledamo samo kroz prizmu golova, nego imamo i malo širu sliku, znači koliki je taj u biti njegov doprinos. Ja. Pa Luka je u biti pravi produkt Osijekove škole nogometa. Znači, svi treneri koji su s njim radili su ostavili traga i utjecaj na njega. I sama njegova govor tijela kad on izađe na teren, točno se vidi šta njemu predstavlja igranje za NK Osijek. I to je u biti ono što mi želimo usaditi mladim dečkima od najmanjih kategorija. Znači, Osijek rezultatski, što se tiče nekakvih možda pehara osvojenih nagrada, ovako fizičkih što se može, ne mogu se smjeriti ono što nama NK Osijek sve skupa znači. I on je u biti primjer što nama taj klub predstavlja, način na koji se on ponaša kad istrči Osijekovom dresu na teren, bez obzira na kategoriju, to je ono što želimo i drugi da prate taj, da slijede taj njegov primjer. Moj nogometni put je započeo u Županji, ja sam iz Županje. Moj nogometni put je započeo u Graničaru iz Županje. Tamo sam startao sa svojih 5 godina. Ostao sam 7 godina do svoje 12. godine. Potom stepenica više, Vinkovačka Cibalija. Tamo sam se zadržao sve do svoje 15. godine. I potom naravno na poziv Osijeka nisam mogao odbiti. Moja velika želja je bila da dođem u Osijek, da igram, da se ovdje razvijam. I sa svojih 15 godina sam potpisao svoj prvi ugovor s Osijekom i došao sam u ulazne kadete i zadržao se sve do današnjeg dana i nadam se da ću ostati ovdje što duže. To jednom mladom Županjcu znači igranje u jedinom slavonskom nogometnom prvoligašu? Pa za mene to je iskreno, kad sam bio mlađi, bila mi je čast jer sam već bio na turnirima s Osijekom i to, bila mi je čast nositi grb ovog kluba, braniti boje ovog grada. I mogu sad sigurno reći da već nakon, evo, ovo mi je 5. godina, da je Osijek moj drugi dom. Kako si se snašao u samome gradu, koju si školu završio, da i to spomenemo? Ja sam krenio u opću gimnaziju u Osijeku, međutim nakon 2 razreda, zbog puno nogometnih treninga, puno izostanaka sa nastave, moja obitelj i ja smo odlučili da se prebacimo u gimnaziju Gaudamus. I ovim putem se želim zahvaliti što su mi izašli u susret, da se prebacim kod njih i da mi izađu u susret što se tiče gradiva, jer ipak je to gimnazija. Znate svi da je gimnazija jako teška škola. Oni su me usmjerili da uspješno napišem tu državnu maturu, da riješim te neke stvari i ovim putem se od srca zahvaljujem što su mi omogućili da napišem tu državnu maturu. A što se tiče grada Osijeka i to prve 2 godine, 3 zapravo živio sam u učeničkom domu i onda kad sam napunio 18 godina, obiteljska odluka je bila da se preselim u stan, da se više fokusiram na taj neki profesionalni put i joj, nakon sad godinu dana što živim u stanu, mogu reći da sam se navikao, da mi je lijepo, grad mi je super. Ljudi su me odlično prihvatili, stekao sam ovdje puno prijatelja, puno poznanika, uživam živjeti ovdje. Što se tiče prve momčadi, imaš i ovih dana zadovoljstvo trenirati sa seniorima, to je uvijek jedno zanimljivo iskustvo. Da, dobili smo priliku nas par mladih igrača na poziv trenera Bjelice. Sad je reprezentativna stanka, dosta igrača je odsutno, tako da kad je došao poziv da se trebamo pojaviti sutra na treningu, bio sam stvarno sretan i velika čast i privilegija mi dijeliti slačionicu sa igračima prve ekipe.
Mladi si reprezentativac Hrvatske bio i u kategoriji U17, pa potom u selekciji U19. Da, svoje minute sam, svoje prve neke minute sam upisao još kao klinac, jer sam prošao sve one kampove od U14, U15. Tu sam se isprofilirao i na kraju sam iz godine u godinu zaslužio te pozive za U15, U16, kasnije kvalifikacije za Euro u Danskoj i u Hrvatskoj koje smo imali. Sve sam to prošao, na kraju imam i nastup za U19 reprezentaciju i naravno da je to velika jedna čast i ponos za mene i moju obitelj. Kako bi sebe opisao što se tiče igračkih karakteristika? Što je ono što te prvenstveno krasi? Pa inače ne volim baš pričati o sebi, hvaliti se, ali baš nešto moram izdvojiti. To bi bila možda neke fizičke predispozicije. Imam taj neki istančan osjet za prostor, za gol. Volim se potući na terenu, što se kaže, ostaviti srce na terenu i mislim da to svaki trener zna cijeniti i da to je samo ono što će mi pomoći kasnije da se razvijem u jednog, ajmo reći, profesionalnog igrača. Za tebe je iskustvo igranja druge lige velika stvar i za tebe i sve tvoje su igrače uz jedan vrlo ozbiljan rad kojega imate svakodnevno može vam samo koristiti u karijerama. Da, od početka priprema znali smo što nas čeka. Trener nam je stalno naglašavao što nas čeka, da nas čeka jako teška i zahtjevna liga, što psihički, što fizički. Imamo dosta putovanja na more. Tako da, veliki izazov pred nama, ali mogu reći da smo objeručke prihvatili taj izazov i spremni smo se potući sa svakom ekipom. Nikom neće biti lako protiv nas i mi smo spremni ostaviti srce na terenu na svakoj utakmici. Kada gledaš na treninzima prve momčadi te igrače koji sada imaju zadovoljstvo igranja u bijeloplavom dresu, ko ti je među njima ovako za tebe igrom najdojmljiviji, koga bih htio jednoga dana naslijediti u gradskom vrtu? Pa naravno, ja kao napadač gledam, ajmo reći, tu neku prednju liniju i onda tu bih naravno morao izdvojiti našeg Ramona Mjereza koji je prošle sezone pokazao kako se igraču radi iz dana u dan i evo sad ovih par dana treninga koliko smo odradili, on dokazuje da je stvarno jedna klasa od igrača. Užitak mi ga gledati i učiti od njega neke stvari. Izazova imaš puno, još si vrlo mlad. Vjerujem da je jedan od onih posebnih igrati za najbolju momčad Osijeka u HNL-u u Europi. Da, točno prije jedno 4 mjeseca sam dobio priliku ostvariti svoj debi u zadnjem kolu protiv Istre. I ovim putem se zahvaljujem treneru Bjelici koji nam je to omogućio, stvarno jedno lijepo iskustvo i za nas. Nadam se da ću u budućnosti nosit dres bijelo-plavih sa prvom ekipom i to je jedan od mojih ciljeva u nekoj daljoj budućnosti. Mi se, Luka, nadamo da će tvoji županjci, tvoji vršnjaci i prijatelji što češće dolaziti u gradski vrt i da ćemo među njima imati što više naših navijača. Da, stvarno prava je prilika jer Županja nije daleko odavdje i znam da imam veliku podršku iz Županje. I ovim putem se zahvaljujem svima na porukama podrške iz dana u dan i svim mojim prijateljima i posebno moje obitelji koja je od prvih nekih nogometnih dana ovdje sa mnom. I jedino što je mogu obećati da ću dati na svakom treningu, na svakoj utakmici 100%, pa ćemo vidjeti gdje će me to odvesti.